14 godina nakon genocida žene Srebrenice su posjetile sva najveća stratišta. Više od 120 žena iz srebreničkih udruženja posjetilo je mjesta na kojima su pogubljeni njihovi najbliži. Kod Nove Kasabe, u Kravici, na Brani Mulja, Zvorničke Glinice, Kozluku i Pilici. Cvijeće i fatiha za njihove najdrže. Nevjerojatno, ali na jednom od mjesta i danas su nalazile čahure i žice kojima su žrtve vezane. Kod stadiona u Novoj Kasabi, gdje je već proteklih godina postavljena spomen ploča, položeno je cvijeće i proučena fatiha za stradale nađene u 5 masovnih grobnica, a onda Kravica. Čekalo se 14 godina i danas do kapije pred zadužda iduće godine. Ovdje je 1200 ljudi, naše djece je pobijeno. Evo, pogledajte, kapija, bodljikava žica, imam osjećaj da je ovo 95. godina. Fatima Aljić izgubila je 3 sina, muža i brata. Meira Đogaz, 3 sina, muža i unuka. Ovdje sam vidjela supruga u onom redu kad sam prošla sa kamionom i jednog sina, a jednog sam vidjela zaklanu. Moga sam sina najmlađeg vidjela ovdje na kamionu u Kravici. Potresla sam se puno kad sam ga vidjela, ruke mi je podigao. Na Brani Mulja, Zvorničke Glinice, majke su kupile čahure metaka kojim su ubijani njihovi najmiliji. Nura Mustafić nam nakon posjete zadružnom domu u Pilici među čahurama pokaza i manju kost koju je našla na stratištu u Petkovcima. Ja, pa želim sa ovom kosti da kostane ovo, možda ovo kost, da kostane ovo, možda ovo kost moje djece neke. Od njih trojice i muža. Niste našli ništa? Nisam našla ništa. Gledale su žene Srebrenice u Pilici zidove oštećene mecima i gelerima bombi kojim su žrtve ubijane. Nura Mustafić nije našla ni kost od 3 sina i muža, onaj komadić nosi da je s njim ukopaju. Dan nakon što su pripadnici Ravnogorskog četničkog pokreta i Beogradskog obraza uzvikivali u Srebrenici "Ovo je Srbija", stižu brojne reakcije pune osude ovakvog ponašanja. Brojne su i kritike na račun policije Republike Srpske, koja nije spriječila četničko divljanje. Srebreničani koji su preživjeli genocid u gradu u kojem su juče pripadnici Ravnogorskog četničkog pokreta i Beogradskog obraza skandirali "Ovo je Srbija" i pjevali četničke pjesme, ogorčeni su i uplašeni. Bila sam u Srebrenici, vidjela sam postrojavanje tamo četnika sa onim majicama crnim i sa Marčem i Karadžićem na majicama. Zaista sam ogorčena na sve ovo. Policija ništa zaista ne radi, da pohapsi ratne zločince. Zločin još nije kažnjen, zato se zločinci tako ponašaju. Osuđujuće reakcije stigle su i iz stranke za BiH i SDA, kao i udruženja Front i Saveza ratnih vojnih invalida. U Republici Srpskoj pak nemanjka opravdanje za četničko divljanje. Ako je bilo napada, uvreda ili bilo čega što se izlazi iz norme normalnog ponašanja, naravno je to za osobu bez daljnjega, bez obzira ko je to činio. Ali budite sigurni da to ima i dosta ono sve afektivno. Mislim da treba prestati u Bosni i Hercegovini sa crno-bijelom slikom, da su na jednoj strani apsolutno svi u pravu, a da su na drugoj svi u krivu. Da li je par dana prije toga isprovocirano paljenjem stijena srpskih domaćina i izvukivanjem nekih drugih parola? U sjedištu policijske misije Evropske unije u BiH obećavaju. Za nekoliko dana će se ocijeniti reakcija policije Republike Srpske. Da li je taktika koju su upotrijebili u ovom slučaju bila ispravna ili ne, to će biti tema razgovora na brifingu 16. jula. A u istoj toj policiji kažu kako u Srebrenici nisu poduzete nikakve mjere, jer policajci na terenu nisu zaključili da je orgijanje i pjevanje četničkih pjesama moglo povrijediti druge ljude. Mi preduzimamo tu mjere i aktivnosti, a ako je pjevala se neke pjesme koje su srpske, onda tu nemam ništa da se to tradicionalno. Ako Perić i njegove kolege u ovakvom orgijanju ne vide ništa uvredljivo, ne bi iznenadilo da i u izvedbi Dragana Davidovića, direktora radiotelevizije Republike Srpske, vide vrhunac tradicionalne umjetnosti srpskog naroda. Sudac Haškog suda Kristof Luge smatra da, strogo govoreći, pojam genocid odgovara samo uz holokaust, te da bi trebalo uzeti u obzir osmišljavanje nove definicije zločina. U intervjuu u njemačkom tjedniku Spiegel Luge se pita je li zaista potreban pojam genocid za označavanje zločina i kaže da bi on prednost dao uporabi izraza masovno ubojstvo. Reakcije su burne, zahtjevi za njegovu smjenu već stižu.
Na opasku da se slučaj Radovana Karadžića bavi pitanjem odgovornosti za masovna ubistva koja se nazivaju genocid, a da su stručnjaci za međunarodno pravo podijeljeni u vezi s tim da li se masakr u Srebrenici može definirati kao genocid, sudija tribunala Kristof Fluge je rekao da ne želi govoriti o ovom specifičnom slučaju, ali da se uopćeno ipak mora upitati da li nam je potreban pojam genocid za opis takvih zločina. Kongres Bošnjaka Sjeverne Amerike zatražio je od Haškog tribunala da smijeni sudiju Flugea, koji je ovakvim stavovima otvoreno doveo u pitanje genocid u Srebrenici. Vijeće Haškog suda će 20. srpnja izreći presudu Milanu i Sredoju Lukiću, rođacima koji su optuženi za zločin protiv čovječnosti i kršenje zakona i običaja ratovanja počinjeno u Višegradu 1992. godine. U ulici, te još 70 njih u kući u naselju Bikavac. Također su optuženi za ubojstva i zlostavljanja višegradskih Bošnjaka u ljeto 1992. godine. Milan Lukić je smatra Haško tužiteljstvo bio vođa lokalnih paravojnih grupa bosanskih Srba, Beli Orlovi ili Osvetnici, čiji je član bio i Sredoje Lukić. 33-godišnji Edhem Meškić iz Magle pred kantonalnim sudom u Zenici nepravomoćno osuđen na jedinstvenu kaznu od 18 godina zatvora i to zbog spolnog odnosa s djetetom, produženog kaznenog djela silovanja, produženog kaznenog djela upoznavanja djeteta s pornografijom i kaznenog djela iskorištavanja djeteta ili maloljetnika. Prema optužnici kantonalnog tužilaštva Meškić je od 2003. godine pa sve do februara 2009. u više navrata seksualno zlostavljao djevojčicu s čijom je majkom živio u vanbračnoj zajednici. S ciljem zadovoljavanja svog seksualnog nagona na naš okrutan način zloupotrebljavao porodični status očuva i nedovoljan psihofizički razvoj djeteta. Druga tačka optužnice tereti Meškića da je drugu 16-godišnju djevojčicu s čijom porodicom je bio dobar prijatelj privolio da uđe u njegov auto. Prijeteći pištoljem više puta je silovao uz udarce, prijetnji da ne smije nikome reći i da će joj se svašta loše dogoditi, te da će odati da imaju spolne odnose. Meškić je svoju maloljetnu pastorku punih 6 godina prisiljavao da s njim gleda pornografske filmove, dok je drugu djevojčicu prisilno fotografirao. Bez obzira na priznanje, cijeneći kontinuitet, težinu krivičnog djela i vremenski raspon, Meškić je po ove 4 tačke optužnice nepravomoćno osuđen na 18 godina zatvora. Maksimalna zatvorska kazna za ovakvo krivično djelo je 20 godina. Osim fizičkih povreda, prema nalazima stručnjaka, djevojčice će imati dugotrajne psihičke traume.